Glavašu će se za sve ratne zločine suditi u Zagrebu. Nema novih optuženih za Oluju, a nema ni aneksa, kaže Sanader. Jer aneks optužnice bi ipso facto implicirao, uključivao da je riječ o proširenju optužnice. U Srbiji uhapšeni osumnjičeni za zločin u Lovasu kod Vukovara. Tvrde da je najokrutnijim među njima bio taj stanoviti Petrovni koji se svima uzikao u pamćenje po zlu jer ih je on najviše motivirao. A gradski oci i investitori složili se oko Arene Zagreb. Aleluja! Pozor! Aktualni 101 u eteru Radija 101. Branimiru Glavašu će se suditi u Zagrebu za oba slučaja ratnih zločina protiv osječkih civila srpske nacionalnosti, odlučio je predsjednik Vrhovnog suda Branko Hrvatin, prihvativši time zahtjev glavnog državnog odvjetnika Mladena Bajića da se i proces za likvidacije na Dravi prebaci u metropolu. On je preseljenje tražio radi ekonomičnosti i izbjegavanja pritisaka na svjedoke. Hrvatin u obrazloženju navodi da u ovakvom postupku treba otkloniti bilo kakvu mogućnost, čak i same sumnje na takve pritiske. Takozvanom aneksu prijedloga izmijenjena optužnica protiv generala Gotovine, Čermaka i Markača, Haško tužiteljstvo kao sudionike zajedničkog zločinačkog pothvata navodi i generale Rahima Ademija i Mirka Norca, ministra u vrijeme Oluje Ivana Jarnjaka i Juru Radića, Matu Laušića, tadašnjeg načelnika vojne policije Miljenka Crnca, bivšeg zapovjednika zbornog područja Karlovac i Markicu Rebića kao tadašnjeg pomoćnika ministra obrane za sigurnost. Na objavu tajnog dokumenta reagirao je premijer Ivo Sanader, odbacivši opet kvalifikaciju o udruženom zločinačkom pothvatu. Nema ni pravne osnove za eventualno proširenje optužnice, pa je svako nagađanje u tom pogledu pravno potpuno neutemeljeno. Dakle, nema novih optuženih, nema novih imena koja bi bila pod istragom. Niti su imena osoba o kojima se spekulira u javnosti i medijima uopće spomenuta u optužnici u navedenom predmetu, niti je to aneks optužnice. Jer aneks optužnice bi ipso facto implicirao, uključivao da je riječ o proširenju optužnice. A ipso facto Ivo stoga smatra da bi spomenute osobe jedino mogle biti pozvane u svojstvu svjedoka. Kao što su neki i planirali, jer su i od obrana bili planirani da će biti pozvani i odazvali su se tom pozivu da budu svjedoci u procesu protiv generala Markača, Čermaka i Gotovine. Predsjednik Stipe Mesić izjavio je pak da nova imena neće utjecati na suđenje generalima u Hagu, a glasnogovornica Haškog tužiteljstva Olga Kavre nije mogla niti potvrditi egzistenciju aneksa. Kako je objasnila, on je, ako i postoji, tajni dokument, no potvrdila je ono što smo čuli od Sanadera. Nema novih istraga i nema novih optužnica, niti će ih biti. Tako da, osim toga, zaista ne mogu ništa drugo da kažem. Aktualno 101. A u Srbiji je jučer uhapšeno 7 osumnjičenika za ratni zločin u Lovasu kod Vukovara, 91. objavio radio B92, a u međuvremenu potvrdio i MUP Srbije. Riječ je o bivšim dobrovoljcima i pripadnicima paravojnih postrojbi osumnjičenih za ubojstvo 22 osobe. U Lovasu je za vrijeme okupacije ubijeno više desetaka civila, a najpoznatiji događaj iz prosinca 91. kada su zarobljenici natjerani da prođu minskim poljem, pri čemu je poginulo 20 ljudi. Saralov novinar Drago Hedl, koji je istraživao zločine u Slavoniji, kaže: svi s kojima sam razgovarao sam sa 15 ljudi iz Lovasa koji su to vrijeme bili u tom mjestu, a neki od njih sudjelovali su i ovom masakru koji se dogodio u Minskom polju, da su stjecajem okolnosti preživjeli. Dobro da je najokrutniji među njima bio taj stanoviti Petrovni koji se svima usikao u pamćenje po zlu jer ih je on najviše maltretirao i on je bio osoba koja je sigurno učinila veći dio zločina koji se odnose na zločin u Lovasu. A kad su u pitanju određene vojne formacije, također stanovnici Lovasa govore da su oni bili beli orlovi i da su bili pripadnici paravojne formacije koja se zvala Dušan Silni. Slušate Aktualni 101. E,
Otvorena je posljednja dionica autoceste Zagreb-Macelj. 20 km duga dionica od Krapine do Macelja ima 6 tunela i 9 vijadukata. Koštala je 235 milijuna eura, a izgrađena je za nešto manje od 3 godine. Radovi su financirani po modelu javno-privatnog partnerstva, pa autocestom Zagreb-Macelj upravlja koncesijsko društvo u kojem država ima 49% udjela, a 51% firm Concession Holding, zasebna jedinica austrijskog Strabaga. Koncesija je izdana na rok od 28 godina, a svaki prolazak autocestom košta će 35 kuna za prvu kategoriju vozila. A onda preko slovenske granice, ponovno starom cestom do Pulja, pojdem na Štajersko. Režući vrpcu, premijer Ivo, doktor Sanader, istaknuo iznimnu važnost autoceste. Ipso facto. Za povezivanje Lijepe naše sa srednjom i zapadnom Evropom, preko Slovenije. Dodao je da je danas otvorena dionica, jedna od građevinski najzahtjevnijih u Hrvatskoj, zbog konfiguracije zastava tla i gradnje brojnih infrastrukturnih objekata. Dio javnosti ipak čudi činjenica da je ovo naša najskuplja autocesta, no jedan od poznatijih hrvatskih neimara, Radimir Čačić, kaže da je teže graditi kroz Zagorje, kroz Dogorja za Lana, nego primjerite kroz Liku. Klizišta su puno opasnija, tuneli su više struko skuplji, tako da je objektivno sastav tla na ovoj dionici takav da nema nikakve sumnje i da to i treba biti na cesta. Da li je naravno ova cijena mogla biti nešto jeftinija, to je posebna tema, ali da je to objektivno trasa koja sigurno je najskuplja u Hrvatskoj, to je tako. No, ipak cijena bi sigurno mogla biti niža, veličačka, ističući da je gradnje kilometra ugovorima koje je potpisala sadašnja vlada 30 do 40% skuplja nego u doba bivše vlasti, a troškovi gradnje nisu ni približno toliko rasli. Što se tiče činjenice da ni ova kao ni autocesta Zagreb-Rijeka nije cijelom dužinom u punom profilu, Čačić veli kako su to najopasniji dijelovi autoceste, ali da bi tih par kilometara dodatnog punog profila poskupilo gradnju cijela autoceste za još nekoliko desetaka milijuna eura. Vjerojatno će za par godina doći do realizacije punog profila, ali fizibilnost tog projekta je granična. Tako da je to rađeno, taj dio od par kilometara punog profila je isključivo zbog cijene. Aktualni 101. Konačno je pao dogovor o gradnji rukometne arene u Zagrebu nakon što su predstavnici grada prihvatili današnju verziju ugovora kojim je ponudio konzorcij Ingre i Tri Granita. Novi ugovor naime ispunjava sve zahtjeve gradskih čelnika od skraćenja roka za gradnju dvorane do niže cijene prijevremenog otkupa dvorane nakon 5 godina korištenja. Potpisi na predloženi dokument trebali bi pasti tijekom sljedećeg tjedna, a više o svemu poslušajte u zagrebačkom odresku nakon aktualca. Udruge Eko Kvarner i Sisačka Eko Akcija sumnjaju u propuste pri nabavi materijala i gradnji spremnika za plin u procesu rekonstrukcije rafinerija Urinje i Sisak. Isto su da podržavaju modernizaciju rafinerija, ali prema informacijama koje imaju, spremnici plina grade se od nepoznate i još neispitane vrste čelika, koji kvalitetom ne odgovara namjeni. Tri kuglasa spremnika kapaciteta 5000 kubika trebaju se graditi u Sisku, dok je u Urinju kod Kostrene jedan već izgrađen i trebao bi biti još jedan, kaže Boris Pavleković iz Sisačke ekoakcije. Nalaze koje posjedujemo, radi se konkretno od nalaza instituta, znači iz Francuske, u kojem se decidirano govori baš o tom čeliku koji je dostavljen, da ne zadovoljava potrebnu specifikaciju za kugleste plinske spremnike i oni znači kao takvi ne savjetuju ugradnju to. Imamo materijale znači od nadzora koji je rađen u same rafineriji Matkonerg. Isto tako upozorava da se čelik koji je dobavljen od strane investitora ne smije ugrađivati u te spremnike jer ne zadovoljava kvalitetu. Eko Kvarner upozorava da zbog korištenja takvog čelika može doći do isticanja plina iz spremnika, a slijedom toga i do havarije u rafinerijama i razornih eksplozija. Udruge stoga pozivaju Ministarstvo zaštite okoliša da napravi izvanredni očevid na gradilištima, a od INE da odgovori zašto je za spremnike korišten loši materijal od onoga koji je naveden u projektnoj dokumentaciji. Pavleković kaže i da su upozorene i službe za izdavanje dozvola za plaćne posude. Znači njima su proslijeđeni materijali, pošto je sada u tijeku testiranje
plinskog spremnika u Urinju, vjerujemo da će to nešto poduzeti, ali ako ne bude nikakvih reagiranja na naše dopise sa te strane, kažem, inicirat ćemo da se napravi saborsko povjerenstvo koje bi moralo onda pronaći zbog čega se nije poštivala struka i nije se išlo onako kako je bilo na napisima. Dali smo nam odgovor na pitanje o korištenju lošeg čelika, pokušali smo i sami dobiti u INI. No, u njenom uredu za odnose s javnošću popodne nitko nije dizao slušalicu. A kako je to moguće? U INI. Smo znali gdje. Ekološki osvješteni Zagrepčani jutro su pak prosvjedovali protiv gradnje spalionice otpada u Resniku. Lokacija spalionice udaljena je samo 6 km od Trga Bana Jelačića, a njezin utjecaj osjeti se u krugu od 7 km, ističu organizatori prosvjeda održanog pred gradskim poglavarstvom. Spalionica je predviđena urbanističkim planom Zagreba, a jedna od organizatora okupljenih u neformalnu koaliciju nevladinih udruga, Tihana Tarandek, kaže: prosvjed se prvenstveno odnosi na, znači, zabranu izgradnje spalionice u Resniku i odlagališta Šljake, koje će biti, znači, blizu općine Gradec, općine Dubrava i općine Vrbovec. I javno se s time ne slaže, nešto mi se s time ne slažu i mi ćemo učiniti sve da konačno se uloži naš stav i naše mišljenje. Aktualni 101. Nakon što su SDP-ovci jučer predstavili svoju strategiju borbe protiv korupcije, HDZ danas uzvraća udarac. Ministrica pravosuđa Ana Lovrin veli da je se SDP-ov program sviđa. U tom programu piše sve upravo ono što hrvatska vlada ima zacrtano u svom antikorupcijskom programu, u svojoj strategiji reforme pravosuđa i ono što ova hrvatska vlada već i pokazuje. Rekla je da je današnja oporba već imala šansu provesti antikorupcijski program. Imate izvješća Transparency Internationala iz vremena 2000. kad je došlo do promjene vlasti. Ta ocjena je postala bolja jer su ljudi jako puno očekivali promjenom vlasti da će se dogoditi. Trajanje mandata kad se nije događalo ništa, ocjena je postajala sve lošija. Istraživanje Transparencija, međutim, Lovrinke nije dovoljno kvalitetno kad se radi o ovom HDZ-ovom mandatu. Ona kaže da stvarno stanje u pravosuđu ne odgovara groznoj percepciji javnosti koja tu djelatnost vidi kao najkorumpiraniju. Imamo istovremene na istraživanja preko agencija tako u našim sudovima, tako imamo istraživanje Galupo agencije o stvarnim razmjerima korupcije koja su znatno bolje ocjene daju. I ova percepcija će s vremenom se poboljšati. Mediji moraju u zaštiti privatnosti djece pronaći odgovarajući balans koji će omogućiti poštivanje dječjih prava, ali i prava javnosti na informaciju, istaknula je dječja pravobraniteljica Mila Jelavić na tribini na tu temu. Naša želja je podizanje standarda u pisanju i izvješćivanju o djeci. S tim ciljem mi smo protekle godine vrlo često se dopisivali s novinama, medijskim kućama, portalima. Pisali smo preporuke, upozorenja, zakazivali brojne sastanke i vrlo često dobivali odgovore da gotovo je nemoguće postići promjene na bolje. Ja u to ne želim vjerovati. Mediji znatno doprinose senzibiliziranju javnosti za promociju i zaštitu prava i interesa djece. Ali trebali bi izbjegavati senzacionalizam i kršenje postojećih zakona i propisa, kako djeca ne bi bila dodatno stigmatizirana i traumatizirana. Na to upozoravaju i iz Hrvatskog novinarskog društva, čiji Vladimir Lulić veli da se dječja prava na privatnost najčešće krše onda kada je riječ o zlostavljanju u obitelji, školi i domu, kada su u pitanju ekscesne dječje igre, nesvjesne posljedice rata, predrasude o djeci Romima, prilozi o problemima droge, samobojstva djece ili pak kad su djeca ilustracije u prilozima za odrasle. Primjerice, djeca ne moraju biti medijski eksponirana samo zato što su im roditelji u sukobu sa zakonom ili su politički dužnosnici ili su naprosto neke druge javne osobe. Pri izvješćivanju se također mora imati na umu da je dijete koje u nekoj situaciji zlostavlja čisto tako nečija žrtva. Traju pregovori sindikata i vlade oko modela daljnje privatizacije INE, nema potrebe objavljivati bilo kakve informacije na tu temu, izjavio je potpredsjednik vlade Damir Polančec
Polančec na sjednici Fonda za privatizaciju. Ipak sam je još dodao da će sporazum sadržavati zaštitne mehanizme kojima će se izbjeći narušavanje tržišta kapitala i nastavak pada cijene dionice INE. Predstavnici 25 hrvatskih tvrtki koje proizvode autodijelove posjetili su tvornicu automobila Zastava u Kragujevcu. Ti sa šefovima iste firme razmotrili mogućnost suradnje u isporuci dijelova za automobil Zastava 10. Kad to neke nove. Evo, pišete dalje. Riječ je o trećoj generaciji Fiat Punto koji se trenutno proizvodi u Torinu. Od srpnja bi licencirana proizvodnja trebala krenuti u Kragujevcu. Prema dogovoru, Končar je isporučio Zetu posljednji niskopodni tramvaj u prvoj seriji od 70 komada, čija proizvodnja trajala 2 godine i koštala 112 milijuna eura. Ugovor za još toliko trebao bi biti potpisan već krajem lipnja. Danas je bilo svečano na tramvajima. Zagrebačka hitna pomoć mogla bi pak svoj 100. rođendan za nepune 2 godine dočekati u novoj zgradi većoj od 10.000 kvadrata, za koju je kamen temeljac postavljen danas u Heinzlovoj blizu križanja s Vukovarskom. Nova će zgrada vrijedna preko 100 milijuna kuna omogućiti kvalitetnije medicinske usluge građanima i najsuvremenije uvjete za rad, kažu šefovi hitne. U napadima u Iraku ubijeno je još 8 američkih vojnika. 6 su stradala kad je nekoliko bombi eksplodiralo kod njihovog vozila, dok su druga dvojica poginula u padu helikoptera. Svibanj je najpogubniji mjesec ove godine za američke vojnike. Poginulo je njih 111, čime se broj stradalih Amera od početka rata u ožujku 2003. popeo na više od 3600. Njihov je predsjednik George Bush objavio oštre sankcije protiv Sudana zbog sukoba u Darfuru. Sudanske kompanije, ali i individualci umješani u darfursko nasilje, neće smjeti trgovati u SAD-u, a zabranjeno im je i poslovanje s američkim bankama. Ukrajinski predsjednik Viktor Juščenko zamrznuo je na 2 dana svoju travanjsku odluku o raspuštanju parlamenta. Učinio je to kako bi zastupnici mogli legalno razmotriti paket zakonskih prijedloga namijenjenih održavanju prijevremenih izbora, o kojima je postigao dogovor s premijerom imenjakom Janukovićem. Dolazi k nama inače. Da, čuo sam na 2 dana što je zabrijao malo. Da. Po klubovima. Aha. Svršno kraja, aktualac su vokalno odradili Dina Milić. Zrinka Vrbec-Mojžeš. Realizirala. Petra Blažina. Novinarili su. Milan Pek. Maja Šurina. Andreja Žapčić. I Tomislav Čehulić. A uredio? Tim Perkov. Jer aneks optužnice bi ipso facto implicirao